Banane u pidžami. Banane u pidžami niz stube silaze. Banane u pidžami kroz park se prolaze. Banane u pidžami sad vode mediće. Pa ih puste, pa ih love, no pa igra zove. Ejmin dvorac. Jednoga se jutra Amy pred kućom igrala kockama. Žuta kocka ovdje. Ej, što to gradiš, Amy? Gradim dvorac od ovih kocaka. Kad ga dovršim, bit će viši od mene, a ja ću biti kraljica u dvorcu. Samo pazi da ti se ne sruši. Sruši, moji se dvorci nikad ne ruše. Nema veze, sagradit ću ga iznova negdje drugdje. A nadam se da se neće ponovo srušiti. Neće se srušiti jer ću ovaj put biti vrlo, vrlo pažljiva. Dobro. Još malo i Amy je gotovo. utrošila pola jutra da ponovno sagradi dvorac onako visoko kad je već bio. Evo ga, sad ću početi s drugim dijelom. Na nesreću, upravo se u tom trenutku Morgan vratio u kuću s košarom za rublje. Nije vidio kuda ide. O, moj dvorac! Moj prekrasan dvorac! Joj. Ma tako mi je žao, Amy. Ma nije bilo namjerno. Ma nisam uopće vidio kud idem. Joj. No umjesto da se naljuti, Amy je samo duboko udahnula. U redu je, Morgane. Ne ljutim se, nisi ti kriv. Ali tvoj prekrasni dvorac, pa... Morat ću ga opet sagraditi negdje drugdje i to je sve. Prošlo je mnogo vremena dok Amy nije ponovno sagradila svoj dvorac, no na kraju ga je ipak gotovo dovršila. Upotrijebila je blok za crtanje, pa je bio i viši nego prije. Upravo u tom trenutku došla je Lulu. Zdravo, Amy! Što to gradiš? Dvorac. O, tako je visok! Još samo 2 kocke i bit ću kraljica u dvorcu. O, samo pazi da ga sad ne srušiš. Neću, Lulu. Vrlo sam oprezna. Da vidimo sada. Nego, Amy, jesi li vidjela moj blok za crtanje? Tvoj blok za crtanje? Da, moj veliki, tanki, narančasti blok za crtanje. Treba mi, a nigdje ga ne mogu pronaći. O, evo ga! Amy, žao mi je. O ne, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, nikad ga neću sagraditi. Potrebno ti je neko mjesto gdje ga možeš na miru graditi. Nikad neću biti kraljica u dvorcu. Potreban ti je netko viši da stavi posljednju kocku na vrh. Nikad, nikad, nikad. O, znam tko bi to mogao biti. Tko? Amy i Lulu su odnijele kocke k bananama i zamolile ih da im pomognu sagraditi Amin dvorac. Moram priznati da je ovo vrlo lijep dvorac, B1. Ovo je izvrstan dvorac, B2. I više nego izvrstan, to je najbolji dvorac koji je ikad sagrađen. Ura! Hvala tebi, Amy. Već se dugo nismo tako zabavljali. Kad je dvorac napokon sagrađen, Amy, koja se toliko trudila, okrunjena je za kraljicu dvorca. Banane su izabrane za vitezove u sjajnim oklopima. Proglašavam te vitezom B2. Prevela Tamara Levak. Glasovi: Nada Abrus. Vjenceslav Kapural, Tvrtko Jurić. Edita Majić, Vinko Štefanac. Ecija Ojdanić, Glazbenici Ladislav Tulač i Edita Majić. redatelj Marijan Fruk, Urednica Vesna Sudar. obrada Hrvatska radiotelevizija.